Evo, kao što ste vidjeli u najavnom spotu, vrijeme je da predstavimo udrugu Modo, udrugu za osobni rast i razvoj, a u tome će nam pomoći moje dvije gošće, to je Ljubica Brković, profesor logoped, dobar dan, dobrodošli u Čakulu, i Maja Tudić, diplomirani psiholog, dobar dan i vam. Dobar dan, hvala što ste nas pozvali. Evo, vidjeli smo ovaj predivan kao reklamni spot ili najavu, zaista ovako djeluje i opuštajuće i onako vuče nekako da vidiš o čemu se tu radi. Pa evo, možete li nam predstaviti udrugu Modo? Dakle, udruga Modo je jedna mlada udruga koja je počela sa djelovanjem krajem ljeta, početak ove jeseni. Ono što moram naglasiti za udrugu, a to je da je dakle namijenjena svakoj dobnoj skupini, međutim, najveći naglasak stavljamo ipak na djecu i na mlade. Ono što bih isto tako naglasila, to je Modo, sami naziv Modo, udruga za osobni rast i razvoj životnih i vlastitih potencijala. Naglasila bih što su to uopće vlastiti potencijali i na čemu je u biti se mi i baziramo. Dakle, počinjemo, idemo sa te točke gledišta da apsolutno svaki čovjek se rađa sa vlastitim potencijalima nekakvim životnim. Ono što je bitno kazati da jednostavno spletan okolnosti životnih, pa čak i odgojem ili nekakvih težih ili lakših životnih situacija, dovodimo do toga da ti vlastiti potencijali budu zablokirani. Ono što mi radimo, radimo na odblokiranju tih vlastitih potencijala. Kao jedan realan primjer ja mogu kazati samopouzdanje ili samopoštovanje kod djece. Niti jedno dijete apsolutno nije rođeno sa misli, sad ću ja biti povučeno, sada ja neću imati dobru sliku o sebi itd. Ono što se tu dešava, dešava da jednostavno dijete to nauči. S jedne strane, koliko je to loše, toliko je dobro za nas, što se isto tako može to i odučiti, u principu naučiti puno jedan bolji obrazac ponašanja. Koliko roditelji imaju ovako utjecaj da dijete možda nije svjesno svog punog potencijala? Pa ja mogu kazati da svako dijete u jednoj genskoj osnovi može nositi nešto što je jako dobar temelj, na koji jedno dobro plodno tlo na koji će pasti nešto iz čega će se roditi jedna lošija slika o sebi. Međutim, odgoj je jako bitan u tome cijelome procesu. I najbitniji. Ono što je tu bitno za spomenuti, da uz sve naše radionice što radimo, maksimalno se trudimo educirati naše roditelje upravo iz toga razloga što ste sada postavili pitanje. Tko, recite. Ako bi se ja mogla obaziti. Može. Generalno sad postavlja se pitanje, opet udruga, još jedna u nizu, ima ih milijun. Zašto smo mi uopće ovako, bavili smo se mišlju, zašto smo krenuli u ovo, ja i ona imamo djecu kao većina mladih ljudi, i sad kad su u nekakvoj nedoumici ili u problemu, uglavnom vam šalju sa adrese na adresu, pođite ovamo, javite se tamo, uvijek nešto čekate, i nigdje nismo naišli na to, biti ima nekih ustanova koje to i nude, ali da vas istog trena prime i da vas primi jedan stručnjak kao logoped i kao psiholog koji vam može dati nekakav savjet, uputiti vas možda dalje, možda osnažiti, možda vas uvjeriti da uopće nema nikakve teškoće i problema. Znači da ne roditelji, ljudi ne moraju lutati okolo, tražiti i čekati, ne znam, predugo za bilo, za na kraju jedan mali savjet. I zbog toga smo se mi uopće odlučile početi nešto ovako, olakšati situaciju roditeljima, a najviše djecu, jer ipak oni budu u biti najviše ispaštaju u svim tim situacijama. Odlično. Tko radi sve u vašoj udruzi? Upravo iz toga razloga što je kolegica naglasila, dakle, naša želja bila imati jedan holistični pogled na dijete. Dakle, dijete gledati iz više kutova, tako da najveći akcent stavljamo na logopediju, psihologiju. Pa naš stručni tim iz toga razloga čini danas logoped, psiholog. Naša kolegica, vanjska stručna suradnica, ona je viši fizioterapeut koja također provodi nekakve svoje programe i uskače nama u naše određene radionice, i učiteljica stranih jezika koja također ima svoj program rada. Imate jednu jako zanimljivu radionicu pod imenom Moja lutka ima srce. Evo, kako se radionici radi? Pa radionica je zanimljiva i to se vidi u odazivu isto tako roditelja i radosti djece koja tu dolaze. Radionicu Moja lutka ima srce vodim ja kao psiholog.
Zašto? Zato što je tu fokus na djetetovim emocijama. Ja moram kazati, kada pričamo o djetetovim emocijama, da su djetetovi osjećaj njegova srž ipak u tome razvojnom periodu. Važno je kazati da je ta radionica namijenjena apsolutno svakom djetetu. Zašto? Zato što je bitno, nudi jedan dobar temelj i određene vještine koje će itekako moći iskoristiti dalje u svome odrastanju. Ali posebno je korisno za djecu koja imaju nekakve probleme, nekakve emotivne blokade. Dakle, ono što se radi, što dijete radi? Dijete prati roditelja, prati naš stresni život, prati naše životne situacije. Kada se desi nekakav problem, roditelj to nekako razloži, na manje riješi taj problem. Ono što dijete radi, ono ne može na taj način rješavati svoje probleme. Što on radi? On radi to da jednostavno ne procesuira te negativne emocije, nego ih onda lijepo taloži, napravi jednu školjku i s njima se naravno mora nositi. Ono što dijete može, bolje rečeno ne može, ne može se nositi. Takve negativne osjećaje, negativne emocije izađu iz njega, izađu negdje. Ono što je najčešće vidljivo, to je vidljivo u ponašanju koje naravno nije prihvatljivo okolini. I iz toga razloga mi mislimo, kada imamo dijete koje ima ispad bijesa, koje ima agresivni napad ili nešto tako, nekakvog takvog tipa i neke druge emotivne blokade, što je sad to? Upravo taj nagomilani, neprocesuiran jedan stres koji mi u radionici sa raznim tehnikama i metodama rada pokušavamo razbiti. Ono što je bitno kod također toga kazati, da kontrola tih emocija, emotivna kontrola, apsolutno ne može kod djeteta proći, da se dijete samo ne upozna s vlastitim emocijama i s nekakvim fizičkim promjenama, fiziološkim promjenama koje te emocije nose. Jako bitno je tu opuštanje uma i tijela. I koliko god možda zvuči da to djetetu ne treba, to djeci itekako treba. Da svako dijete samo dođe na radionicu i samo često se nalazimo u situaciji da dijete samo pita kad ćemo se opuštati. Što se tu dešava? Tu se dešava da jednostavno dijete postaje svjesno svoga vlastitoga tijela otpuštajući nekakve emocije. Za radionicu je bitno način na koji radimo apsolutno sve kroz igru. Jer ipak igra kod djece možda nekima zvuči da je to samo zabava. Međutim, djeci je to jedan jako ozbiljan posao u koji oni unose sebe, unose svoje projekcije svoga života, neovisno o kakvoj se igri radi. A nama kao terapeutima ili kao bilo koje osobi koja radi s djetetom služi kao jedna metoda kako upoznati to dijete. Dakle, ono što mi gledamo u igri, jako je bitno s kojom se igračkom dijete igra, koju igračku dijete odbiva. Način na koji se dijete igra, da li je dominantno, da li nije dominantno. Dakle, sve su to detalji koje nam jako puno toga govore o samome djetetu. Sama dramatizacija, isto tako ja bih napomenula, jedna drama ili improvizacija, to je davanje vlastitoga života, što dijete glumi u nekakvoj drami. Ono se odvaja od sebe, ali nikad se ne odvoji u potpunosti. Dakle, glumi svoj vlastiti život. I to je... Zvuči zaista zanimljivo. A kad je stručnjak, onda zna i šta treba gledati. Tako da zaista dijete pokaže. Samo treba znati šta tražiti i gledati. Postoji jedna radionica koja se zove Istraži i uči. Istražujući, jedna radionica koja je namijenjena, znači, djeci urednog razvoja i djeci sa različitim teškoćama, od stupnja teškoće i već kojeg je tipa. Namijenjena je za djecu svih uzrasta. U toj radionici mi naglašavamo taj grupni rad zbog toga što u jednom trenutku kad vi individualno ili radite nekakav logopedski tretman ili psihološki, dođe do točke kada morate nešto promijeniti da bi to završali, okončali, nekako ukružili, i onda u principu ta grupa jako dobro dođe. Djeci izbacimo ih iz onoga, znači, što smo stalno, ajmo reći, dosadno ponavljali. Sada dolazimo u nešto što je novo, zanimljivo, uzbudljivo, i oni misle da se igraju, a u biti se ne igraju. U ovim skupinama mi volimo izmiješati
djecu urednog razvoja i djecu s različitim teškoćama. Za djecu urednog razvoja to je dobro i poželjno jer neke njihove sposobnosti uvijek se da još bolje, još više razviti. Zna ih se dobro naučiti kako organizirati informacije koje primaju i to znanje svakodnevno koristiti u životu. Za djecu s teškoćama u razvoju je to dobro jer ih, možemo kazati, ova djeca urednog razvoja povuku. Oni od njih najviše uče kako biti, kako s lakoćom obavljati ono što ovima već lako. Djeca urednog razvoja nauče kako pomoći onome kome je teško, kako ga prihvatiti takvoga i ne promatrati ga je li on dobar ili loš, nego jednostavno takav. U ovim radionicama mi pokušavamo, mislim, ove radionice možda ovako mogu zvučati malo blesavo, pretežito igra, ali sve ono što radimo ima strukturu. Svako dijete ponaosob mi razmislimo, razgovaramo što želimo postići, na koji način i kako to sve, znači, ukomponirati da svi budu zadovoljni. Znači, za djeca urednog razvoja da im to bude izazov, da im ne bude dosadno, a ovima da ne bude preteško i da samim time ne dožive nekakvu frustraciju da oni tu ne pripadaju. Educirate i roditelje, naravno. Naravno, to je u biti, ja mislim, prvi dio svega onoga što radimo. Roditelji često u najboljoj namjeri čine nekakve blesave greške i samim time, ne znam, sebi i svom djetetu stvaraju svakodnevne teškoće. Tako kad se, a roditeljima generalno treba dati nekakvu podršku, jer oni se često i kad ima teškoća i kad nema, znaju se pogubiti u svakodnevnom životu. I kada neko sa strane malo realnije pojasni neke stvari, objasni, onda i vama bude lakše. Imate nekoga za savjet i razgovor i znate što dalje i kako. Ma ja bi se tu nadovezala. Ja mislim da svaki roditelj apsolutno griješi. Pa čak i mi koji, recimo, se bavimo ovom strukom, 100 puta smo pogriješili u našem odgoju. Međutim, razlika je u tome što se ne bojimo te greške i znamo kako je ispraviti. Odmah smo je svjesni. Ono što bi ja volila bi da se jednostavno roditelji ne prepadnu vlastitih grešaka, jer oni ih često sakrivajući vlastite nekakve pogreške, misleći da čine najbolje za dijete ili ne dovode dijete u bilo kojega stručnjaka ili na bilo kakve tretmane, nego stoje sami sa sobom i ne znaju kako izaći iz nekoga problema. Međutim, apsolutno je prirodno griješiti i svaki roditelj, pa ja isto tako sam griješila, međutim je bitno ispraviti se. Da, osvijestiti zapravo svoju pogrešku i promijeniti. A kaže se, ko ne griješi, znači da ništa ne radi. Tako je. Recite mi, u ostali program rada spada i program podrške u učenju, prevladavanje prepreka u učenju. Pa da, to je ovaj naš treći aktivni član udruge, naša profesorica talijanskog jezika. Ona je inače onako dosta blage, mirne naravi i sve što je s teškoćom u biti, s njom to izgleda vrlo lako. Mi smo naglasili da mi, znači, primamo djecu svih dobnih skupina s teškoćama i bez. Ono na što smo mi naišli, pogotovo vezano za školsku djecu, bilo kakve teškoće u učenju, bile one detektirane, dijagnosticirane ili ne, uvijek dođe do tog jednog trenutka kad mi onaj stručni dio radimo, sad treba dati nekakvu podršku učenju. Znači, treba znati dobro, strukturirati ono što se mora, znati što se ne mora. I onda na kraju tu skače ona. Naravno da je to puno lakše kod nas izvedivo, jer mi tri sjednemo pa kažemo, danas smo radili to, što nam je sad idući cilj, što napraviti, kako to realizirati. I onda ona taj tren dobije upute kako i što, znači, strukturirano, opet stručno raditi dalje, jer ne možemo zanemariti koliko god bila nekakva teškoća čitanja, pisanja, računjanja. Sve ono što mi radimo, to dijete ipak pripada u nekakav školski sustav i svakodnevno mu to stvara teškoću u životu. I onaj dio kad mu vi pružite, znači, sve, kad ga razumijete, kad mu pomognete stručno i pomognete mu da napiše taj domaći, da se ne osjeća glupo radi nečega što ne zna, onda je to, ja mislim, jedna jako dobra stvar i jako dobra podrška o kvaliteti življenja. I za dizanje samopouzdanja, odlično. Dragi gledatelji, roditelji, posebno kemijske u ruke, ako su vas zainteresirale naše drage gošće, zato što će uskoro, za par trenutaka, vam reći broj telefona, jer su odlučile darovati neke od vas. Dakle, pošto se upravo vrše upisi za radionice, naše gošće će darovati 2 besplatna mjesta za mjesečni ciklus. A o kojim radionicama se radi, sad će nam reći za kraj.
I još nam recite gdje vas, evo, naši gledatelji mogu naći informacije, gdje se nalaze vaše prostorije. Evo, za kraj. Dakle, dva su besplatna mjesta za mjesečni ciklus razvojne radionice za mame i bebe i za radionicu Istraži uči. Na broj telefona 091 46 46 410. Nalazimo se na prvome katu u robnoj kući Dalma. Današnji dobro, čini mi se. Imate web stranicu na kojoj se mogu naći. Web stranica također je www.udrugamodo.com, tako da se za sve informacije mogu tamo. Dobro, možemo naglasiti da svi oni koji imaju nekakva pitanja, ne moraju biti ni teškoće, ni tegobe, nego nekakva razmišljanja, nešto što im nije jasno, roditelji, djeca, mladi, mogu se javiti, doći po savjet bez ikakvog problema i ustručavanja. Ako mi ne možemo pomoći, onda ćemo vas rado uputiti dalje nekome ko bi možda mogao. Tako je. Evo, ja ću još samo jednom za kraj, dakle, ponoviti broj mobitela 091 464 6410. Evo, ako ste se zainteresirali, možda osvojite ove vrijedne nagrade, dakle, dva besplatna mjesta za mjesečni ciklus. Hvala vam lijepa što ste došli u Čakulu na Jadranu i predstavili vašu udrugu. Evo, želim vam puno uspjeha u daljem radu i puno djece koji će otkriti zapravo svoj vlastiti maksimalni potencijal. Hvala vam. Hvala vam lijepa. Thank you.